Može li netko prodati tuđu nekretninu? U prvom dijelu govorili smo o tome kako vlasnik može zaštititi svoju nekretninu, ali sada gledamo drugu stranu. Što ako ste kupac? Najčešće se problemi događaju kroz punomoći, nepotpunu ili krivu dokumentaciju, ali i kroz nedovoljnu provjeru identiteta prodavatelja. Problem nastaje kada se dokumenti prihvaćaju bez detaljne kontrole ili kada se ne provjeri tko zapravo stoji iza potpisa. Ako ne poznajete osobno prodavatelja, važno je napraviti dodatne provjere, ne samo kroz dokumentaciju, već i kroz stvarno stanje na terenu. Uvijek provjerite odgovara li osoba koja prodaje nekretninu stvarnom vlasniku upisanu u zemljišnim knjigama. U praksi se takvi detalji najčešće pokažu ključnima. I još jedan savjet za kraj, ne štedite na stvarima koje kasnije mogu skupo koštati. Kod kupnje ili prodaje nekretnina, angažman stručnjaka često čini razliku između sigurnog i rizičnog procesa. Zato i prije konačne odluke razmislite s kim ulazite u proces kupnje ili prodaje, kako biste na kraju bez brige i neizvjesnosti mogli jednostavno uživati u svojoj nekretnini.